Ja sam Marina. A ja Matilda. Članice smo učeničke zadruge Prizdenice. Tema koja se provlači kroz sve sekcije naše zadruge je očuvanje slatinske baštine u kojoj želimo sačuvati našu tradiciju i kulturu našeg malog mjesta. Ovogodišnja tema proizlazi iz ideje da očuvamo naš dijalekt i naša tradicionalna jela koje su nam bake pripremala, koje se danas rado sjećamo. Kako bi imali sve te lijepe uspomene na jednom mjestu, odlučili smo napraviti online kuharicu koja je napisana na našem slatinskom dijalektu sa našim tradicionalnim jelima. Željeli smo se okušati u pripremanju tih jela čije smo recepte prikupili, te ih fotografirati i snimati kako bi u svaki recept imali neki video ili fotografiju. I na kraju naše online kuharice objaviti rječnik sa našim starim zaboravljenim riječima. Logičan slijed za to bi bio nekakav proizvod i tako je nastala naša lijepa pregača od žitaca sa otisnutim receptom i QR kodom koji nas vodi do naše online kuharice. Kao pravi poduzetnici prijavili smo se na natječaj Centra izvrsnosti pod nazivom Dalmatinski suvenir. Naš projektni prijedlog je prihvaćen i dobili smo 8000 kuna za realizaciju. Prvi korak je bio prikupljanje recepata naših baka i djedova. Pokazalo nam se teškim odmah zapisati što su nam pričali, pa smo ih odlučili snimati i napraviti zvučne zapise koje smo kasnije pretočili u riječi na papiru. Prikupili smo tako recepte sa tradicionalna slana i slatka jela, strana jela, čuli niz dosjetki i zanimljivosti iz davnih vremena i uživali u razgovoru s našim starima koje smo jako razveselili uključivanjem u život i rad zadruge i škole. Roditelji, bake i djedovi su nam se sami ponudili napraviti neka od jela na radionicama u školi. Sve potrebno za pripremu su donijeli u školu i tako smo do sada snimili 3 zanimljiva video recepta. Kapetanov brojec Boben, 3 pice ili kako su gornjanski i donjanski postali prijatelji i najbolje fritule u mistu. Recept smo odmah objavili na YouTube kanal škole. Za montiranje i pripremu video uratka koristili smo program DaVinci Resolve i možemo se pohvaliti popriličnim brojem pregleda. A ne treba ni govoriti koliko smo uživali u pripremi i degustaciji navedenih jela. Uredili smo online kuharicu koju smo dali ime Čaj za obit u programu vixsite.com. U njoj možete pronaći recepte pisane na dijalektu, zvučne zapise te video uratke. Na red su došle i pregače. Kupili smo rolu prirodnog materijala žutaca, zatim smo napravili šablonu od kartona koja nam je proslužila za crtanje pregače na tkanini. Uz pomoć naših učiteljica, baka i majki porubili smo pregače te našili kosu traku na rubove kako bi dobili prostor za povlačenje konopa za vezanje pregače. Za tisaknak pregače smo odabrali 3 recepta koja smo uredili u programu Canva. Dodali smo ilustracije i QR kod za pristup cjelokupnoj online kuharici. Čaj za obit. Izmjerili smo koliko nam je potrebno konopa za vezanje pregače, odrezali ga i provukli kroz kosu traku te na krajevima vezali čvor. Dali smo se u potragu za kutijama, naravno ekološkim, u kojima će pregača biti upakirana. Jednom naručene, kutije su ubrzo bile na našoj školskoj adresi i vrijedne ručice naših učenika su ih spremno savijale i slagale u sadašnji oblik. Pripremili smo i deklaraciju. Sve smo lijepo posložili, uredili u digitalnom obliku i printali u školi. Naša pregača je gotova. Radom na ovom proizvodu sačuvali smo od zaborava naše kulturno nasljeđe, razveselili smo naše starije uključivanjem u život i rad škole i zadruge, posebno bi istaknuli očuvanje slatinskih zaboravljenih riječi koje smo oživjeli kroz našu kuharicu i pregače. Posebno bi se još jednom željeli zahvaliti na pomoći našim roditeljima, bakama i djedovima, Udruzi za očuvanje kulturne baštine Slatine te Turističkom uredu Slatine, gdje su tijekom sezone izloženi proizvodi naše zadruge. Očekujemo veliki interes turista za naše pregače. I za kraj, skenirajte QR kod sa pregače, pogledajte i poslušajte duhovite recepte naših starih i uronite u svijet tradicije, kulinarstva i jezika. Dobar vam tek!